Dobar dan, želim svima i hvala vam lijepa na ovako lijepom odazivu na ovu temu koja je prevažna. Vjerujem kako niste upućeni ili jedan dio vas je vezano za ovu problematiku o kojoj ćemo danas vam govoriti. To je problematika vezana za vrlo važna za građane grada Zagreba, za korisnike zdravstvenih usluga, ali u konačnici i za zaposlenike i sve ostale koji su dionici zdravstvene zaštite grada Zagreba. Već 1. travnja 2023. godine, kada je došlo do izmjena i dopuna Zakona o zdravstvenoj zaštiti, mi smo reagirali već i kroz radnu skupinu i taj članak 102 u kojem se govori upravo o tom spajanju svih domova zdravlja i regionalno i lokalno, da smo jednostavno bili protiv toga načina na koji se ti domovi zdravlja objedinjuju. Problem je u tomu što je jednostavno nevjerojatno da zakonodavac nije prepoznao posebnosti grada Zagreba, gdje Zagreb ima negdje preko 900 tisuća korisnika zdravstvene zaštite, dok gledajući regionalno ne možemo se uspoređivati ni s jednom županijom ni s jednom gradom koji ima negdje oko 50 do 70, 90 ili 100 tisuća korisnika zdravstvene zaštite. Grad Zagreb treba biti izuzetak i mi smo to upozoravali i odmah smo reagirali i kod grada Zagreba smo održali dva sastanka i u 23. godini, u 24. i u Ministarstvu zdravstva smo također održali sastanak, upozoravali na sve ove stvari koje se na terenu događaju i koje smo na kraju krajeva zaključili i vidjeli jučer na sastanku u ministarstvu, da ni grad Zagreb ni ministarstvo nije napravilo nikakvu analizu dotičnog zakona na kako će to izgledati i kako će to, danas znadete kakva je situacija općenito u zdravstvenoj zaštiti o gradu Zagrebu, naročito u primarnoj zdravstvenoj zaštiti, naročito gdje nedostaje i liječnika i medicinskih sestara, i da je sad već jako teško napraviti određenu kvalitetnu preraspodjelu svih kadrova i naših korisnika. I tako da moram samo reći da je nama neprihvatljivo, evo kolege će poznate i sve, svi će se predstaviti, i s nama je gospodin Belina koji je predstavnik pacijenata, tako da ćete vidjeti da je situacija izmakla kontroli i mislimo da nije nikako dobro napravljeno, niti je, kažem, skeniran teren, niti je se napravljena jedna šira rasprava, tako da evo mi smo danas jednostavno bili primorani javnosti, građane grada Zagreba i vas medije obavijestiti što se događa, tako da u konačnici, kad bi to trebalo biti 1.10. ali prolongirano je za 1. siječnja, šta će se dogoditi, kako će se dogoditi, moramo građane upozoriti i građani moraju biti svjesni i reći svoje ne ovom zakonu i ovom članku koji je tako na neki način ispod žita u zakon ubačen kao za sve ostale županije i ostale gradove. Smatramo i ponavljam i završavam, dajem kolegama riječ, da je neprihvatljivo za grad Zagreb ovo što se učinilo u izmjenama i dopunama Zakona o zdravstvenoj zaštiti. Hvala.